Narode moj, evo mene, a evo i vas. Sada ćemo mi ovako malo popričat. Ovo je tematika u kojoj se ja razumijem, pa nije loše da i progovorimo koju na tu temu. Ljudi moji, znate kad vam snimam ovaj video? Ako ste gledali onaj video gdje pečem kruh, onaj od banani, to vam je u međuvremenu dok se kruh peče pola sata, ja ću vam snimiti ovaj video. Znači, idem brzinski kavcu popit i usput da vam napravim jednu televisa presenta. Jer ovo što od mene morate čuti, malo gdje morate. Vani je toliko hladno. Znači, ljudi, užas je, toliko je, znači, temperatura je, ono, rekla Ivana, ismo prošetati s dijetom, ali danas mu treba skafandar, definitivno, znači, bez skafandara nema šanse. Se vidimo mi, dobro. Vidimo se, gut, a? Sve u redu. Evo ovako, za sve vas koji ne znate, ima vjerojatno i ko ne zna, ima puno, ima mi dosta veliku publiku. Koja nas prati za ove, znači, dvije godine i nešto snimanje, imamo preko 50 milijuna pregleda, što znači da stvarno jako puno ljudi zna za nas, ali evo, ima sigurno uvijek neko novi bude da pogleda neki video, naleti pa vidi. I ja sam, znači, u Njemačkoj već od 2008. godine. 2008. ja trebalo biti, 2.12.2008. ljudi moji. To vam je bio ravno moj rođendan, pošto sam rodio 2.12. Znači, ravno na svoj rođendan sam počeo raditi u Njemačkoj. I sada, znači, poprilično, ajde još sad da ne uzmem ono kao sin da sam kao klinac, one prve i par školskih godina sam bio u Švicarskoj i tako dalje, ali evo kao odrasla osoba, znači, na 20. rođendan sam došao u Njemačku, iz Hrvatske sam došao u Njemačku i tu, eto, do dana današnjeg sam se zadržao. Pa eto, mogu nekako na tu temu malo pričat, kako to sve skupa ide i kako to ljudi se osjećaju na početku. Ja vidim, sad ima ono masa, po portalima priča su u Hrvatskoj Nepalci, strana radna snaga, žene u hotelima s Filipina. Noa mi maše. Nema odakle, nema naroda i u Hrvatskoj, eto. A pazite sad, to je, moj djed je došao, ne znam, mislim da je 68. imao prvo radno mjesto u Hagenu u Njemačkoj. Moj djed, jel? I tad je već ovdje bilo puno stranaca i oni, jednostavno, ljudi ovdje u Njemačkoj su navikli na strance, znate. Ovdje ima ljudi stvarno iz cijelog svijeta. I ovdje svi dobro funkcioniraju jer jednostavno svi istu čorbu kusamo, ljudi, svi se borimo na svoj način. Svakome u cilju da prehrani svoju porodicu, da imaš posao, da ti ostane nešto novca viška od te tvoje zarade, jer zato si došao ovdje. Većina nas, jel? I sad u Hrvatskoj, ja znam, kad sam ja došao prije 15 godina, mi nismo ništa imali stranaca. A to je, mislim, ne mogu ja reći, nije bilo ništa, to je glupo za reći. Ima, normalno, bilo uvijek nešto ono, malo sezonske radnika iz susjednih zemalja, neko zbog ljubavi došao, neko zbog nekog posla, nije da nije bilo, ali to je bilo, ono, skoro pa ništa. Znači, jako, jako malo je bilo stranaca u to vrijeme, kad sam ja došao u Njemačku, doslovno skoro nikoga. E sad je se to malo promijenilo. Puno je ljudi iz Hrvatske iselilo, narod otišao, neko bio nezadovoljan novcem, neko je, jednostavno, kad je Hrvatska ušao u Europsku uniju, bio ono, imao taj avanturistički duh i rekao im, čuj, ono, dobro mi je u Hrvatskoj, ali hoću negdje 5 godina van da živim, da ja vidim kako je to, da mi niko ne mere pamet solit kroz život, da vidim kako je to, hoću s prve ruke da vidim kako je to, jel? Znači, puno ljudi je iselilo, pogotovo ono kad je Hrvatska tek ušla u Europsku uniju, e tad je puno ljudi možda koji su o tome godinama razmišljali, pružila im se šansa i ono, gas. Ljudi dali gas i otišli. E, sad normalno, ošlo puno ljudi, fali radne snage, nema radne snage, šta ćemo sad? Idemo uvesti ljude koji će raditi, jer jednostavno sustav mora funkcionirati, jel tako? Znači, ne može biti
da u bolnici nema doktora, da nema sestre, ne može biti negdje na bauštel, da nema zidara, ne može biti onog čovjeka, da nema onog čovjeka što miješa malter. U svakoj branši, znači, mora biti ljudi, ili radili mi domaći, ili došli ljudi sa strane. I tu je se pojavila potreba za uvozom radne snage. Došli ljudi iz daleka, vidimo u Hrvatskoj imamo puno Nepalaca, imamo od svakog, vidio sam ja da ima iz Indije i svašta nešto, i sad neki kažu, što nije išao sebi u susjednu zemlju, razumiješ? Što nije išao u susjednu zemlju, i mi isto Hrvati, gdje smo mi išli, idemo i mi gdje bolje, ne moram ići u susjednu zemlju, neće ići u Mađarsku, neće ići u, razumijete, idem gdje bolje, ne moram ja ići u susjednu zemlju, biram ja, ako idem od kuće, onda biram gdje ću ići, tako i oni normalno. Onda kažu, naš, dođu, kaže, Nepalci u Hrvatsku, radi kod mene mjesec dana, pokupi se, taman ga malo naučim, on se pokupi, ode u Njemačku. I to razumijem, ljudi, ide svako za boljim, to je njemu bila odskočna daska. Ja ovdje živim u Rosenheimu, znači Bavarska, i ovdje vam je nekad, puno je bilo naših, ona, pogotovo one prve generacije gastarbajtera tamo, 68. početak 70. Puno je njih došlo iz početka prvo u Austriju. U to vrijeme su plaće nešto bile višlje u Njemačkoj, pa su ljudi, puno njih dođe u Austriju, malo tamo se snađe, nauče koju riječ njemačkog i onda pređu u Njemačku. Normalno, ljudi išli gdje im je bolje. S tim da sad, kažu, kao neki kažu čak da je bolji standard u Austriji, ne znam, nisam u Austriji nikad radio, pa ne znam. Ali uvijek to narod išao gdje kome je bolje. Sad, da bi ti čovjek ostao, moraš se potrudit da ga zadržiš, jel tako? Kako ćeš to napraviti? Tako što ćeš mu dati malo bolju plaću, malo bolje uvjete rada, svi mi znamo šta čovjeka zadržava negdje. U nekoj državi i na nekom radnom mjestu. I onda kažu, ja baš čitam u Hrvatskoj, kaže, poštari im stranci, pa ubaci pogrešno poštu, pa bude svašta. A šta to odmah moraš povezivati s tim što je stranac? Šta? Naš poštar nikad nije ubacio pogrešno, ništa, jel? Nije nikad pogriješio, pa pogriješi i naši. Ovdje, evo, konkretno za Njemačku vam mogu reći da čovjek koji je stranac, pogotovo onaj koji je tek došao, on je u strahu da ne izgubi taj svoj posao, da ga ne bi otpustili, onda će se naći u probleme. On se baš trudi, on se trudi da ostane na tom radnom mjestu, iako ne zna pričat, ne zna sistem rada, ne zna ljude, on se trudi da tu ostane. Ja znam kad sam došao, 2008. je bila neka žena, Šimf se prezivala, mi nju iz Rezancije zvali baba Šimf, jer to je bila žena stvarno generacija moje babe, pa ona, ja imam 20 godina, pa ono baba Šimf. Ja prvi dan došao, znam reći dobar dan i doviđenja. To je jedino što sam znao. Dođeš, sve ti to nekako tamo, vamo, ali ona je bila svako jutro mene žena vidi, pozdravi me lijepo, pita kako sam, to sam mogu razumjeti, jel? Kako sam, pozdravi, mahne ti rukom. Znate kako to lijepo, kad negdje dođete, kud si ti tu stranac, kud ne znaš pričat, kud... I ona ti tako lijepo, ti se obrati. Odmah nekako se osjećaš da si dobro došao u tu zemlju, nije da... Sad ja živim, na primjer, dolje i dođe mi poštar i... A lupam glupost, ima odvojit od ide pošta, ima odvojit ona cijev gdje idu novine. I sad on meni slučajno pobrka, ubaci mi onu reklamu, ubaci mi u sandučić. I sad ja njemu izađem iz kuće i da ja njemu nešto odbrusim, nakon nešto ružno, da mu nešto kažem, a to je ljud glupost. Odmah mu ogadiš i zemlju i posao i sve si mu ogadio, izdeprimirao si ga, u startu si ga izdeprimirao. Ne treba to raditi. Umjesto pitaš čovjeka je se umorio, kako je, ko da ti prvi komšija, razumiješ, poštar. Pitaš kako si se umorio. Ma kiše, jel, hladno, nije ti zgodno danas to razvoz na biciklu, motoriću, nemam pojma kak ide, jel. Ima to sve, morate znati, onaj čovjek koji dođe u Hrvatsku, ja sad pričam u Hrvatskoj, jer inače dolazim iz Hrvatske, u Hrvatskoj imam kuću, pa kažem, a isto je tako i ovdje u Njemačkoj. Onaj što je tek došao, pa njemu je duplo teže već tebi. Duplo. Ti znaš jezik, brate mili.
poznaješ ljude, poznaješ ulice, poznaješ sistem, poznaješ se. On ne zna ništa. Ništa on ne zna. On je došao izgubljen. On ne zna kud bi se okrenio, ni šta bi, ni kako bi. I samo mu ti još trebaš da mu ti nešto odbrusiš, da ga ono ubiješ. Ne treba. Ja, treba biti njemu čovjek. Evo ovdje. Ovdje je stvarno jaka koncentracija stranaca. Komšija ispod ti je iz jednog dijela svijeta, ovo je od ozgoj s drugog. Radiš sa jednim skroz tamo, deseta strana. Narod od svakog, svi funkcioniramo narod, svi mi. Tijeli mi, ne tijeli, neko ti možda manje simpatično, neko više, ali svi mi i moramo funkcionirati jer jednostavno je tako. Ima u Hrvatskoj sad dosta stranaca, kažem, nije to bilo kad sam bio, sad ih ima više i bit će još više. Moramo na to biti spremni da će ih biti još više. Jer ako dođe jedan Nepalac, još pogotovo ako naleti na donekle dobro radno mjesto, pa da nešto od toga može ušparat, nešto svojima i poslati, što ja znam. Njegov brat koji je kod kuće, ako on vidi da je se on ovdje dobro snašao, on će reći, čuj brate, vidim nije ti loše tamo. Bi li ja mogao kak doći, imao kakva šansa, onda ovaj kaže, sad će ja pita šefa i za tebe. Pa dođe i on. Onda vuče rođak. Imate, neću gorkoja sela, ali ima za par sela koja ja znam u Bosni. Kad odete u ljeti dole, vi vidite cijelo selo u Bosni, u jednom mjestu bude u Njemačkoj. Svi imaju iste registracije, isti grad. Ili u Švicarskoj. Svi su u istom kantonu, kako je se to dogodilo? Pa vukli jedne druge, razumiješ? Ode komšija, pa komšija povede komšiju, brat brata, sestra sestru. To je uvijek tako, jedni druge su vukli, jedni druge su zapošljavali. Tako će i oni raditi, nemojte misliti da toga neće biti. Ja sam bio u Crkvenici prije dvije godine, bio tamo na moru. I su ono žene Filipinke rade. I one ono idu žene, usavaju sobe, sređuju, na. Šta će ja zadržavam tu par dana, ja nju kaj ma ne moraš ništa, samo promijeni reko smeće i ono naš, ono ima onak koš, jel, stavi reko čisti peškira i pogu smeće, ne ja šta tu dam, reko trljat, džabi, ono, i ovako je sezona, umorne ste, dadneš joj, ne znam, malo nekog bakšiša, njoj drago, ono, ma žena, eto, ako puši za cigare, popće možda na Fajeron to negdje kao s kolekcijom, nešto malo. I odmah njoj slađe rad, odmah ona se tu osjeća, ovaj. Svi smo mi doživjeli neugodno iskustvo i ja, ne mogu reći da nisam. Mislim, Njemačka je inače poznata da su, dobri su prema strancima, jer ima njih, ima, kak da kažem, a ja pričam za ovaj dio Bavarska, oni su navikli jednostavno na to, mi od 50 godina stranci ovdje dolazi i više. Oni su na strance navikli i oni su ok, ne možemo reći. Ajde recimo 98% slučajeva oni su ok. Ima uvijek oni izuzetaka, neki koji su bezobrazni, ali u pravilu su dobri. I to je dosta važno. Ja ovdje isto sad znam se ja susrest sa čovjekom koji dođe, koji ne zna ništa pričat. Bi imao smijati prilika. Dođeš negdje, evo te, u neku firmu i radnik, neka špedicija, bilo šta, nešto ti dostavlja, on ne zna pričat, on te pokazuje ovako prstom, naš, rukama, nogama, objašnjava. Ne znaš, još ako skužim da je naš, pa jaj, odmah pričam na naš. Ima, ja sjećam da je bilo papa kao ovdje naših, ti dođeš, ne znam, neku trgovinu i nešto te zanima i nešto pitaš, ti njega i vidiš da ima ono, ceduljca, jel? Naše prezme, neće da progovori na našem i to ne može da je mlad čovjek da je se ovdje rodio, pa ono možda i ne zna pričat, nego odrasla osoba. Nešto ga pitaš, on kao, neće da progovori na našem nešto. Aha, on kad je došao, on i sve znao, ja. Znao si šipak. Ima ljudi koji su došli da znaju jezik. Jer je bilo našeg naroda koji je ovdje 90. živio pa je tu naučio jezik. Ima ljudi koji su kroz školstvo dole naučili, koji su dobro učili, koji su išli na fakultete i šta ja znam. Pa narod zna, ali većinom smo mi došli koji nismo imali tri čiste.
Mi smo mi nekad bili na početku. I ja i ti možda koji ovo gledaš, koji živiš negdje vani i ona i tamo i to. Dosta je to važno za tu integraciju. Ljude malo motivirati. Ja nisam nikad išao ni na kakve kurseve. Imao sam priliku, nudili su mi da idem na te kurseve jezika i šta ja znam. Ja sam to vrijeme puno radio. Ja smatrao da je to ludost. Ići na kurs, ideš na kurs, tamo sjediš, gubiš vrijeme. Mislim, učiš, ali ono. Ja sam sebi uvijek nekako konto iću negdje radiću. Pa ću od njih učit kroz posao i dobro je se ispostavilo. I zaradiš, a i sa ljudima učiš i tako. Bio kad sam ja došao, bio je jedan mlad momak to vrijeme. Pa, isto u 20-im, ali bio je stariji od mene. On kaže, ja Alberte, nije bio oženjen, pa je skito, malo izlazi i to. No, najbolje sam naučio, kaže, kad bude, na primjer, tako neka ona fešta tu u tom mjestu, oni šator i to. Dođem, kaže, malo ono, s tim kolegama radim, popijemo pivu dvije i malo se raspričamo da znam i što ne znam i tako. Malo ono, pa razumijete, najbolje se uči kroz te neke, kroz priču, kroz društvo, kroz posao, kroz sve. I ja to jako mrzim, onaj gdje ljudi nisu prihvatiti kak treba. Meni jako smeta. I ovdje kad to vidim, kad neko prema nekom je drsko ponaša, zna. To je jako ružno i tako bahato i tako bezobrazno. I inače ja, kad je bilo kakva prepirka, nako, ako se negdje neko naš svađa i šta ja znam, i ako vidim da je pet ljudi napalo jednoga, pa taman da taj nije u pravu, on je sam, ovih je petero, razumiješ? I uvijek stane na stranu onoga što je napadnut. Ako ništa drugo, neću ga opravdati, ali pokušat ću smiriti situaciju, znaš, ono. No, tako i ovo, ako vidite da neko ne razumije, nemoj mu ići ti još više, ono. Ti mu lupiš tamo neku riječ koju je koristila tva baba, ono, što nigdje se ne spominje, ti njemu tako dobro probaj mu čitko pričat, lagano, polako, da čovjek razumije. Pa ako znaš i koju riječ na njegovom jeziku, recimo na njegovom, ako vidiš da čovjek priča engleski, da ne zna naš, pa ako znaš koju riječ engleskom, pa progovori na engleskom, naučit će on naš. Nije to da on neće. I ovo šta mi još brutalno smeta, kad vidite tako grupicu tih nekih i rade negdje, i onda kažu, oni pričaju na svom jeziku, jel? A normalno pričaju na svom jeziku. I mi Hrvati svugdje odete u mehančarsku radionu, ako imate 2-3 mehančara Hrvata, i on pričaju na svom jeziku. Normalno, eto, ako ima u društvu i ovih njihovih, onda eto, svi se trude da pričaju njemačkom, ali i mi ovdje pričamo na svom. Šta sad ja ovdje kad sretnem komšiju na putu i sad stojim s jednim Njemcem, ja njega ne smijem pozdraviti na hrvatsko zato što je tu Njemac, šta? Normalno, pozdravim čovjeka na našem, kako se šta ima ovo, i onda nastavim svoj razgovor. To je normalno. Puste ljude, nek žive. Nek se uklope, doprinijeće društvu. U svakom slučaju bolje nego da... A ako se on ne uklopi, ako on bude nezadovoljan, onda će biti problematičan, onda vuče socijale, ima tu svega. A ako on zadovoljan radnik, onda će raditi, još ako napreduje na poslu, pa malo... Ako osjeti malo miris novca, onda je to sve lijepo. Isto i mi tako, Hrvati svugdje. Ma ovdje firme, ja znam gdje ljudi, gdje su dobro platiti. Ha, nekad bude da se mora duže i ostati, bude plati to. Pa se mora duže i ostati. Kažeš, moram ostati nekad i duže i ovo i ono. Ali sve kaj plati to, nema govora. Samo već to nekad moram se malo prilagoditi gazdi. A čuj, ako te gazda zamolio da ostaneš sat, dva duže, a plaća čovjek uredno, pa ustan ta dva sata, sat, dva duše, nemoj da ti bude mrsko. Odradiš, pa ako ništa turčeš u džep fino, malo para, pa ne to uvijek biti toliko posla. Kad ima, malo više povučeš, na svakom radnom mjestu je tako. Bit će to ljudi, svašta. Uvijek su bile te migracije, narod selio išao tamo vamo. Što ih prije uklopimo, bolje nam je. Moj kruh od banana se narode peče.
idem vidjeti tamo kakva je situacija. Eto, recite mi svoje mišljenje o tome. Ćao ljudi, svako dobro.